Što sve nudi najveći vojni kamp u Minnesoti iz prve ruke je provjerila predsjednica Grabar-Kitarović. Zapovjednica hrvatskih oružanih snaga i sama je uzela pušku i zapucala. A na simulatoru je upravljala i famoznim crnim jastrebom i to uspješno. Black Hawk, pa evo uspjela sam napraviti krug oko zračne luke, vratiti se nazad i spustiti helikoptera da ga nisam razbila, nismo se... Sletjeli smo. Black Hawk ili crni jastreb priželjkuje i hrvatska vojska, sada je skup, ali u budućnosti mu se nadaju. Intenzivno razmišlja kako postići tu sposobnost i kako u budućem 10-godišnjem razdoblju postići sposobnost da ima helikoptere Black Hawk. Ove godine obilježava se 20 godina partnerstva između Minnesote i Hrvatske, a suradnja se nastavlja. U kampu je gostima iz Hrvatske predstavljen plan razvoja Hrvatskog vojnog kampa Slunj. Vrlo su konkretni, ono što mi se sviđa je da se apsolutno drže rokova. Poligon koji će biti certificiran u potpunosti sa svim NATO standardima i gdje ćemo moći raditi ne samo sa NATO zemljama, nego i sa trećim zemljama, raditi obuku za njih, raditi tečajeve koji se onda mogu i naplaćivati i to može biti vrlo dobar izvor ne samo iskustva, nego i financija i za naše oružane snage. U ovoj godini planovi bi trebali biti gotovi, a već sljedeće počinju ulaganja. Financirat će ga i Amerikanci. Kada pogledate materijalna sredstva koja Sjedinjene Američke Države od 1995. na ovamo uložili, to je negdje oko $550 milijuna. To znači da je to značajno ulaganje u modernizaciju i opremanje Hrvatske vojske i njenih sposobnosti. U idućih 10 godina Hrvatska bi po uzoru na Amerikance trebala dovršiti Slunjski poligon.